Ima to prevedeno ili ću prevoditi? Oh, che bello cantare, danzare. Kako je lijepo pjevati, plesati, smijati se, voljeti i zagrljati život. Te kroz to prepoznati da smo željeni, voljeni i traženi od jedinog Boga. Festa, slavlje počinje, znate već kako, s jednim lijepim osmijehom. Ti nisi to rekao, zar ne? Vidiš, žele slaviti, ali bez da se osmijehnu jedni drugima ili sami sebi. Sappiate che la festa. Vi znate da slavlje počinje upravo unutar nas. Ma zamislite, samo mi smo s zapažnjuću, radošću i čuđenjem promatrale vlastitim očima kako se život nanovo rađa. Život vaše djece. Mladih koji su bili izgubljeni, drogirani. Vi dobro znate da mi živimo za njih, s njima. I kako smo uvidjeli da postaju bolji nego mi. Bolji nego vlastiti roditelji. Bolji nego časne sestre. Tada smo shvatile, ovaj život ne dolazi od tjelesnog, već od ljubavi. Dolazi od Boga. Mi ponekad zlostavljamo život. Tako da se moramo izmiriti sa životom. Isus želi sve ozdraviti. Od početka do samog korijena. Mi smo pravi sretnici jer mnogi ljudi ne poznaju Božju dobrotu i njegovo milosrđe. Mnogo smo puta bili preobučeni u milosrđe. Mi smo grešnici i ne želimo vjerovati. Ne želimo uvidjeti da smo grešnici, grešnice. Trebamo naučiti ispričati se jedan drugome i zatražiti oprost kao što je Gospodin nama oprostio puno puta. Zatim trebamo biti u stanju živjeti ljubav, živjeti ono što mi jesmo, a jesmo djeca Božja, rođena iz Božje ljubavi i Božjeg milosrđa. Guardate che l'abbiamo, mi smo ova čudesa vidjeli. Promatramo ih vlastitim očima. Ne govorimo vam samo riječi, već konkretna djela. Ne želimo vas ničem podučavati, već vam pokazati što je to život. Naša je priča lijepa upravo jer je konkretna, stvarna, s nogama čvrsto na zemlji. Prepuna je slijepe ljubavi. Ljubavi koja se oznojila, ljubavi koja je vjerna, ali ima još mnogih koji, iako su kršteni i nazivaju se kršćanima, koji još nisu susreli milosrđe i očev zagrljaj. Zato mi moramo
čim je prije moguće postati svjedoci istine, ljubavi, radosti i života. Moramo biti, znači, svjedoci života. To je naš zadatak. Jer smo susreli Isusa koji nam je darovao život. Vi stiamo dicendo, venite, govorimo vam, dođite i vidite. Jer je to živo, uvjetilovljeno iskustvo koje ćete imati prilike vidjeti ovih dana. Isus je uskrsnuo, a mi ne slijedimo mrtvog Boga, odsutnog Boga. Ne slijedimo Boga koji ne govori, koji se ne smije, koji nije ljubav. Mi poznajemo Boga koji se zove Isus, koji je došao na ovu zemlju. Vidjeli smo ga i vidimo ga svaki dan u uskrsnuću ovih mladih ljudi. Ok, non sentiamo il bira, solo che lei diceva che poi ci sentivano tutti, se accendiamo il microfono. Era solo per capire cosa dice, un po' introdurci. La festa. Slavlje je usmjereno, slavlje je centar svega, jer je slavlje uskrsli Isus. Molim vas jedan pljesak, slavlje je živi Isus.